Ovdje imamo pitanje da li je dozvoljeno crtati likove ljudi bez lica, to jeste bez očiju, nosa i usta ili od pozada, gdje nema znači gdje nisu izraženi znači ti dijelovi tijela. Najbolje je crtati nešto što nije živa priroda. Crtanje živih likova je strogo zabranjeno. Kako došlo u vjerodostojnim hadisima od Ibn Omara i drugih ashaba, da je poslanik sa rekao da će najžešću kaznu na sudnjem danu imati oni koji budu crtali likove. Koji budu crtali te slike na kojima su likovi, bit će im rečeno oživite ono što ste pokušali stvoriti. Pa je to znači zabranjeno da se crta nešto što ima lik. Međutim, ako nema lika, nema znači lica, nema, nije znači nacrtana, nisu nacrtana usta, ni nacrtana nos, oči. Ono što bi bilo znači oličje lika i da se zna po tome da je riječ o liku, onda najprije da to neće biti zabranjeno. Da to ne ulazi znači u ničim u propis lika. Tim prije što je došlo u jednom hadisu koga su primatili neki savremeni učinjaci, da je poslanik sada rekao suratu ras, pa i da kutija rasu para kala sur. Slika ili lik je vezan za glavu. Pa i da kutija rasu kala sur. A kada se glava odsječe, kada se ukloni, jeli, kada nema glave, misli se, onda to nije slika. Onda to nije slika. Tako da, tako da ako se nacrta, znači ima ruke, noge, trup i tako dalje, međutim, glava nema na glavi, znači tih detalja koji ukazuje se radi o slikama, inšalo tela da to nije problematično i da to nije grijeh, ne može to smatrati, znači zabranjenim crtanjem i slikanjem.